Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. U Pregradi su potpisani ugovori o javnoj nabavi radova za energetsku obnovu osnovnih škola Janka Leskovara u Pregradi i Viktora Kovačića u Humu na Sutli. Ukupne vrijednosti 12 milijuna i 100 tisuća kuna. Godišnja ušteda energije nakon radova na školi u Pregradi bit će 65%, a u Humu na Sutli 59%. Osnovne škole Janka Leskovara u Pregradi Viktora Kovačića u Humu na Sutli sagrađene su pred više desetljeća i potrebna im je obnova. Stoga su u Pregradi potpisani ugovori sa izvođačima radova kako bi se te dvije škole obnovile. To su velike investicije na koje se Krapinsko-zagorska županija kao osnivač ne bi mogla sama bez kreditnih sredstva upustiti, ali eto sve više koristimo europska sredstva da bi poboljšali uvjete u našim školama. Kroz natječaje europskih fondova planira se obnoviti 10 škola na području županije u ukupnoj vrijednosti oko 75 milijuna kuna. Ono što smo se mi odlučili sa mojim timom u mojem drugom mandatu, da će gro investicija ići u obrazovanje, znači škole, energetska obnova škola, izgradnja sportskih dvorana i izgradnja novih škola. Škola u Martinišću je završena, ministarstvo je bilo vani i dalo je dozvolu za rad, ona je kompletno opremljena i prvi dan škole zapravo očekujemo i službeno otvorenje. Osnovna škola Janka Leskovara sagrađena je 1983. godine i krajnje je vrijeme da ju se temeljito obnovi. Kao što vidite, mi imamo problema sa krovom, ovo tu nisu dječje instalacije, nego su svakodnevna pojava u zadnjih par godina, gdje nam krov pušta na sve strane, a isto tako energetski ušteda koja će ovim projektom biti od 65% će poboljšati uvjete rada u školi, gdje će se onda sredstva moći usmjeriti na poboljšanje pedagoškog standarda, odnosno odgoja obrazovanja djece. Ova investicija u obnovu škole je jedna od najvećih županijskih investicija na području grada Pregrade. Mogu reći da je ovo dio jedne važne politike koju imamo ovdje u Pregradi, a to je energetska obnova, dakle zgrada prvenstveno javnog sektora, naravno i sredstava Europske unije. Zgrada osnovne škole u Humu na Sutli sagrađena je 1979. godine i danas je u njoj skoro nemoguće održavati visoki standard nastave. Očekujemo da će ovim radovima u našoj školi se ujednačiti uvjeti rada, poboljšati uvjeti rada u svim našim školskim prostorima. Prije svega, evo tu sad mislim na temperaturne uvjete i zimi, a isto tako evo i ljeti. Da će se i naši učitelji i učenici ugodnije osjećati, da nećemo imati problema evo sa dogrijavanjima kad u nekim učionicama nismo mogli postići temperature više od 17 stupnjeva. Radovi na obje škole obuhvaćaju povećanje toplinske zaštite krova iznad grijanog prostora, povećanje toplinske zaštite vanjskog zida, zamjenu vanjske stolarije, ugradnju novog visokoučinkovitog sustava grijanja i zamjenu unutarnje rasvjete. Osnovna škola u Lipovljanima, čiji je osnivač Sisačko-moslavačka županija, zasjaće u sljedećem razdoblju novim sjajem. Razlog je energetska obnova škole, čija je vrijednost oko 6 milijuna i 700 tisuća kuna. Tijekom ovih ljetnih praznika očekuju se radovi na energetskoj obnovi osnovne škole Josipa Kozarca u Lipovljanima. Iako su radovi već ranije trebali početi, sve se prolongiralo zbog natječaja koji se nešto odužio. Istaknuo je sisačko-moslavački župan Ivo Žinić. Naime, ta je škola u ingerenciji Sisačko-moslavačke županije, koja je i osnivač. Jedan projekt u vrijednosti od 6,7 milijuna kuna, dakle vrlo vrijedan projekt. Trenutno je bio objavljen javni poziv, međutim za ovu školu morat ćemo ponoviti poziv, jer izvođači koji se javili nisu imali potrebne reference i evo poziv moramo ponoviti. Ali ja vjerujem da ćemo uskoro taj poziv objaviti ponovo i da ćemo vrlo brzo, još tijekom ljeta, početi sa radovima na ovoj školi.
Energetsku obnovu te škole jedva čekaju i njeni djelatnici te učenici. 6 700 000 kuna je vrijednost energetske obnove naše škole, odnosno zgrade škole i školske dvorane. Mi isto tako željno očekujemo kad će početi radovi, međutim, s obzirom da su neke nepravilnosti bile od strane naših ponuđača, odnosno izvoditelja radova, mora se napraviti novi poziv. Mi se iskreno nadamo da će to biti sredinom 8. mjeseca, odnosno da će već krajem ljeta početi radovi u našoj školi. Kada se potpiše ugovor s izvođačem radova, rok za njihovo izvođenje je 200 dana. Oni uključuju izmjenu stolarije, onda imamo izmjenu krova, toplinsku izolaciju krova, rasvjetna tijela u dvorani i u školi. U školskoj dvorani također izmjena poda, što nam je zaista izuzetno važno, i naravno energetska obnova u smislu fasade. Energetskom obnovom ostvarit će se značajne uštede na energentima. S obzirom da ta škola izgrađena još 1980. godine, to nije se u nju toliko niti ulagalo, to će biti zaista jedan novi izgled škole, puno ugodniji, a naravno ekonomičniji. No energetska obnova neće biti jedini radovi koji su pred Lipovljanskom osnovnom školom. Obnovit ćemo i školsku kuhinju u osnovnoj školi, jer ona ima određenih problema i nema i one osnovne sanitarne uvjete, tako da moramo uložiti obnovu te školske kuhinje da bi evo naša školska djeca, učenici imali kvalitetnu ishranu, ali evo i dobit će potrebne sve uvjete za normalno školovanje kao i u svim drugim mjestima. Vrijednost tih radova kretaće se oko 500 000 kuna i to bi trebala financirati Sisačko-moslavačka županija. Recimo kako se u Lipovljansku školu ulaže i preko drugih projekata koji se tiču edukacije. Tako će se u suradnji sa Županijskom razvojnom agencijom Simora u toj školi provoditi i projekt Erasmus, preko kojega će se u školu uložiti preko 930 000 kuna. HSLS Grada Zagreba protivi se odluci gradonačelnika o poskupljenju cijena parkiranja u Zagrebu, te ju smatra lošom i ponižavajućom za građane Zagreba. Poruka je to odaslana sa konferencije za medije održane ispred zgrade gradske uprave, a na kojoj su se predstavnici HSLS-ove gradske organizacije dotaknuli prometne strategije Grada Zagreba. Dogovorom grada i holdinga cijene parkiranja u glavnom gradu od 30. srpnja znatno su poskupjele. Odnosi se to ponajprije na prvu zonu u kojoj je cijena sata s dosadašnjih 6 poskupila na 12 kuna. U drugoj će se zoni umjesto 3 plaćati 5 kuna, dok je parkiranje u trećoj zoni poskupilo s 1,5 kune na 2 kune. Upozoravamo da ne ide jedna ovakva odluka sama, dolazi dvije odluke. Prije mjesec dana gradonačelnik je digao cijene prijevoza isto tako u gradu Zagrebu za 100%. Koja je nakana? Da li građane istjerati iz centra grada ili onda nakon toga naplatiti isto tako duplu cijenu koštanja karte prijevoza, gradskog prijevoza i uzeti još više novaca. Pogledaju li se cijene parkiranja u susjednim metropolama, vidjet će se da nema opravdanog razloga za ovakvo poskupljenje. Budući da je Zagreb Parking jedina holdingova podružnica koja je u prošloj godini poslovala pozitivno, razlog poskupljenja, uvjereni su u HSLS-u, treba tražiti u krpanju proračunskih rupa. Ovo mi se čini da je još jedan novi prirez građanima grada Zagreba, samo drugačije upakiran. Moramo se prisjetiti da 400 000 vlasnika vozila u gradu Zagrebu živi, to je zapravo svaki drugi građanin grada Zagreba, i ovo je značajni udar na njihov standard i na njihovo sveukupno obavljanje djelatnosti. Ovo je vjerojatno tih 400 000 stanovnika grada Zagreba, zapravo vlasnika vozila grada Zagreba će platiti troškove izborne kampanje gradonačelnika od prošle godine, jer kao što znate proračun je završio cirka sa 600 000 000 kuna minusa. HSLS-ovci su posebno nezadovoljni donošenjem važnih odluka bez prethodne analize. Grad još uvijek nije donio studiju o regulaciji prometa, pa socijalliberalima nije jasno što će se postići ovakvim, kako kažu, stihijskim odlukama. To je ono zapravo glavno pitanje. Koja je strategija grada Zagreba? Jer mi smo jedne godine mičemo iz centra aute grada Zagreba da bi ih u predizborne vrijeme popularizirali cijenu parkinga pa ih vraćali natrag. Grad Zagreb nema strategiju, niti je napravio ozbiljnu analizu.
18 godina. Naručili smo puno analiza i studija o prometu u gradu Zagrebu. Evo ga sad još jedna koju ćemo platiti 800.000 kuna, ali oni do dan danas nisu ponudili odgovor da li žele aute u centru grada ili ih žele ostaviti na rubnim dijelovima centra grada. Da se pita zagrebački HSLS, cijene parkiranja ne bi se mijenjale. To definitivno onda pomaže građanima grada Zagreba da mogu doći u centar, da mogu uživati u ljepoti grada Zagreba, a ovako se osuđuju da budu van centra, da ne mogu dolaziti na kulturna događanja, da nemaju gdje parkirati. Ako još pogledamo koliko manjka parkirnih mjesta u gradu Zagrebu, onda stvarno dolazimo do jedne situacije da se zapitamo što da radi gradonačelnik, što radi uprava, što radi holding, da li je to u interesu grada Zagreba i građana ili u interesu nekog druga. Iako HSLS-ovci nisu objasnili kako bi oni riješili višegodišnje prometne probleme u Zagrebu, u jednoj stvari su u pravu. Poskupljenje parkinga od 50 do 100% nipošto nije u interesu građana. Uz dojenje se često veže uzrečica da je ono temelj života. Prednosti majčinog mlijeka su bezbrojne, a sve se više majki odlučuje na dojenje svoje djece i nakon godine dana starosti. Bjelovarsko-bilogorska županija prepoznala je važnost dojenja za zdravlje majke i djeteta, te održala prijem u povodu obilježavanja Međunarodnog tjedna dojenja. Međunarodni tjedan dojenja obilježava se od 1. do 8. kolovoza, ove godine pod sloganom Dojenje temelj života. Cilj ovog događanja je ukazati na brojne koristi dojenja za dijete i majku. Značaj i važnost majčinog mlijeka prepoznala je i Bjelovarsko-bilogorska županija. Županija je osnovala koordinacijski odbor Bjelovarsko-bilogorska županija Prijatelj dojenja, koji provodi niz aktivnosti s ciljem popularizacije majčinog mlijeka i dojenja. Od 2013. godine županija ima taj odbor. Mi smo dakle oni koji smo započeli s time u Hrvatskoj. I reći ću da je taj program prepoznat na nivou ukupnosti dakle Hrvatske. To zapravo znači da sve aktivnosti koje su vezane uz popularizaciju dojenja i zapravo htjenje da se posebice majkama prikaže sve dobrobiti koje iz toga proizilaze, su zapravo dale i rezultate. Čujem da to još i u Nizozemskoj, na primjer, nije zaživjelo, a evo mi to u našoj maloj Hrvatskoj, u ovom malom gradu imamo, u našoj županiji, na to sam jako ponosna. Drugo na što smo zaista ponosni, to su škole. Srednje škole u kojima smo mi zaista napravili velike programe, držali predavanja, radili upitnike, zatim smo taj upitnik čak i validirali i sad imamo, eto, spremni smo za ono što se spominje u nacionalnom programu da treba učenje o dojenju uvesti u srednje škole. U akciju popularizacije dojenja uključene su zdravstvene, odgojno-obrazovne ustanove te brojni djelatnici. Naši pedijatri, pedijatrice koji rade na tome, također su u jednom dobrom dijelu prihvatile tu akciju. Ono što je zanimljivo da eto i promocija i potpora ide i kroz ljekarne, ali i kroz vrtiće naše. Dakle, to je nešto što naprosto se započinje od najranije dobi pa kasnije. Veseli me i što je naša narodna knjižnica Petar Preradović krenula isto tako u promociju. Župan Bajs naglasio je da sve aktivnosti dobro pokazuju kako zdravstvene ustanove, ali i ukupan sustav polako, ali sigurno rade na tome da se napravi jedan značajan pomak nabolje u tom segmentu. Ukupne aktivnosti su zapravo takove da su prepoznate na nivou Hrvatske i mi zapravo od ove godine imamo i nacionalni tjedan koji je vezan upravo uz potporu dojenju. Bjelovarsko-bilogorska županija provela je i brojne promotivne aktivnosti za popularizaciju dojenja. Nameće se pitanje, koje su prednosti dojenja? Zašto bi žene trebale dojiti? Kažu da bismo u svijetu, kad bi stvarno zaživjelo to dojenje u mjeri u kojoj želimo, izbjegli preko 800.000 smrti dojenčadi i preko 20.000 smrti majki. Slogan pod kojim se ove godine provodi dojenje temelj života je zaista to. A za majku je zdravije iz svih razloga, ona će biti ljepša, ona će biti zdravija, imat će manje osteoporoze, imat će manji krvni tlak, ona će se bolje psihički osjećati. Majčino mlijeko štiti dijete od zaraznih bolesti. Djeca su inteligentnija, postižu bolje rezultate u školi, uspješniji su u životu. Majčino mlijeko ima sve prednosti, dojenjem se smanjuje zagađenje okoliša. Sve ovo dokaz je zašto majčino mlijeko s pravom nazivamo temelj života.
slijedi pregled kratkih vijesti. U sklopu projekta Prsten potpore objavljen je javni poziv za zapošljavanje 115 pomoćnika u nastavi za rad sa 127 učenika s teškoćama u razvoju u osnovnim i srednjim školama Zagrebačke županije, koje su ujedno i partneri u projektu. Ovaj projekt još prošle godine izabran je za financiranje u okviru poziva osiguravanje pomoćnika u nastavi i stručnih komunikacijskih posrednika učenicima s teškoćama u razvoju u osnovnoškolskim i srednjoškolskim odgojno-obrazovnim ustanovama faza 3 iz Europskog socijalnog fonda u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali od 2014. do 2020. Zagrebačkoj županiji za provedbu projekta u razdoblju od 2017. do 2020. godine odobreno bespovratnih 10 milijuna kuna, dok će oko 8 milijuna i 800 tisuća kuna osigurati županija. Projektom je predviđen odabir, edukacija i zapošljavanje osoba na poslovima pomoćnika u nastavi učenicima s teškoćama u razvoju u osnovnim i srednjim školama radi postizanja boljih obrazovnih postignuća, uspješnije socijalizacije i emocionalnog funkcioniranja učenika. Grad Sisak i koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Siska organiziraju proslavu Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja. U subotu, 4. kolovoza, u jutarnjim satima bit će održano polaganje vijenaca i paljenje svijeća u spomen na sve hrvatske branitelje stradale u Domovinskom ratu. Paljenje svijeća je u 8.30 kod spomenika poginulim braniteljima u parku doktora Franje Tuđmana, a polaganje vijenaca u 9.15 kod središnjeg križa na gradskom groblju Viktorovac. Također u subotu, 4. kolovoza, na šetnici Slavoljuba Slave Štrigla od 10 do 20 sati bit će postavljena izložba fotografija Gradskog muzeja Sisak uspomene pobjednika. U 21 sat na šetnici u skupu započet će koncert Klape Campanel, a uoči i za vrijeme koncerta za građane je organizirana podjela pečenih ribica. Kako bi olakšala svim osnovnoškolcima i srednjoškolcima pripreme za početak nove školske godine, Narodna knjižnica i čitaonica Vlado Gotovac Sisak organizira razmjenu udžbenika koja će biti održana 2., 9. i 16. kolovoza od 18 do 20 sati ispred odjela za odrasle u Rimskoj ulici te u ogranku Caprag na Trgu Hrvatske državnosti. Iz Sisačke knjižnice pozivaju sve koji imaju korištene i očuvane udžbenike za osnovnu i srednju školu, kao i one koji su u potrazi za udžbenicima za nadolazeću školsku godinu, da posjete razmjenu udžbenika. Općina Križ uz logističku podršku vatrogasne zajednice općine i gradskog društva Crvenog križa iz Ivanić grada i ove godine organizira obiteljsku biciklijadu. Događaj je na rasporedu u nedjelju 26. kolovoza sa startom na Trgu Svetog križa u Križu od 10.30. Zainteresirani za sudjelovanje na ovogodišnjoj obiteljskoj biciklijadi u Križu trebaju se prijaviti do 20. kolovoza i to na e-mail info@opcina-kriz.hr. Prijave će se moći obaviti i na sam dan biciklijade u vremenu od 9 do 10 sati i to na infopultu koji će biti u parku. Dužina ovogodišnje rute kojom će se voziti iznosi 11,3 km. Na samoj stazi za sve sudionike bit će organizirana i okrepa u društvenom domu u Konšćanima. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Sisačko-moslavačke zabilježena su i obrađena 34 kaznena djela. Njih 24 počinili su nepoznati počinitelji. Zabilježena su i 4 narušavanja javnog reda i mira, a na prometnicama su se dogodile i 24 prometne nesreće. Od ukupnog broja kaznenih djela samo tijekom proteklog vikenda zabilježeno je njih 7. Sveukupno najviše kaznenih djela počinjeno je na području Siska 13. Prema vrstama kaznenih djela najviše je bilo krađa i to 17, potom 4 teške krađe, utaje i oštećenja tuđe stvari, 2 prijetnje te po jedno uništavanje zaštićenih prirodnih vrijednosti, nametljivo ponašanje i izazivanje prometne nesreće u cestovnom prometu. Po jedno narušavanje javnog reda i mira zabilježeno je na području Siska, Novske, Petrinje i Gvozda. U narušavanjima je sudjelovalo 5 počinitelja, a zabilježena su 3 naročito drska ponašanja na javnom mjestu, te po jedan fizički sukob i lažno predstavljanje. Na prometnicama naše policijske uprave evidentirali smo 24 prometne nesreće, najviše na području Kutine 10, potom slijedi 9 prometnih nesreća na području Siska, 2 na području Gvozda, te po jedna na području Gline, Hrvatske Kostajnice i Dvora.
Od ove 24 prometne nesreće, 9 prometnih nesreća je bilo sa ozlijeđenim osobama i u njima su 4 osobe zadobile teške tjelesne ozljede koje nisu opasne za život. 9 je osoba lakše ozlijeđeno, dok je u preostalih 15 prometnih nesreća nastala samo materijalna šteta. Najčešće greške koje su prethodile prometnim nesrećama bile su nepropisno kretanje kolnikom, potom neprilagođena brzina, nepoštivanje prednosti prolaska, nedržanje potrebnog razmaka i tako dalje. U dvije prometne nesreće vozači su napustili mjesto događaja. Te smo operativnim radom oba odbjegla vozača i pronašli, dok je u jednoj prometnoj nesreći, i to na području Siska, sudionik bio pod utjecajem alkohola. Mirno nije bilo niti na državnoj granici. Prošloga smo tjedna evidentirali, odnosno zabilježili 5 slučajeva krijumčarenja u kojima je sudjelovalo 5 osoba i to po jedan državljanin Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Slovenije i Njemačke. Oni su pokušali prokrijumčariti 30 kutija cigareta, drvenu palicu i alkoholna pića. Predstavljeni su novi radni strojevi za asfaltiranje zagrebačkih prometnica. Gradonačelnik Zagreba obišao je strojeve koji bi trebali olakšati rad radnicima koji će ih koristiti. Za vrijeme ljeta najavljeni su brojni radovi na zagrebačkim prometnicama, ali osim dobre radne snage isto tako potrebni su i dobri strojevi. U podružnici zagrebačkih cesta stigli su novi radni strojevi koji će olakšati rad radnicima koji će uređivati zagrebačke prometnice. Ovi strojevi namijenjeni su za asfaltiranje cesta. Ova investicija obuhvaća 4 nova valjka za asfalt do 2 tone koje su ukupne vrijednosti 640.000 kuna i glodalicu novu za asfalt koja ima vrijednost 3,5 milijuna kuna, što ukupno iznosi 4 milijuna 140 tisuća kuna novih ulaganja u strojni park Zagrebačkih cesta. Ovi strojevi su nama jako bitni za našu djelatnost, a pogotovo nam je bitna ova glodalica za asfalt. Mi smo do sada imali 3 glodalice za asfalt koje su na godišnjoj razini na Zagrebačkim cestama isfrezale negdje cirka 250 tisuća kvadrata asfalta, a uvođenjem u posao ove nove glodalice asfalt, mi ćemo znatno biti brže izvršavati program malih komunalnih akcija po gradskim četvrtima i asfalterski program. Zagrebački gradonačelnik napomenuo je kako mu je drago što obnavljaju strojeve, jer će i nove prometnice biti kvalitetnije. Drago mi je da smo ovdje, drago mi je da obnavljamo tehniku kojom Zagrebačke ceste demonstriraju najozbiljnije projekte, realiziraju najozbiljnije projekte prometne infrastrukture i mislim da se možemo staviti uz bok najboljih tvrtki u Europi. Možda smo u tome i najbolji prvaci. Imamo najbolju zimsku službu, imamo najbolju asfaltnu bazu, rakitu, imamo najbolju tehniku i ono što je najvažnije, imamo najbolje obučene ljude koji tom tehnikom upravljaju savršeno. Kada će se novi strojevi početi koristiti? Kad ćemo ih puštati u promet, u rad, pozvat ćemo vas pa vi možete vidjeti i sam rad ove nove freze. Znači, ova freza je nama jako bitna da stignemo sve radove koji smo planirali ove godine izvršiti. S ovakvim strojevima možemo zaključiti da će radovi biti kvalitetni, a nadamo se i što prije gotovi. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.